dan, gospodo. Dobar dan. Ne zato što je najbliža, nego zato što je u najvećoj potrebi i zato što bih rekla da je ovdje najteže stanje. Obnova Banovine se ne događa. I doista je teško vjerovati da je riječ o nesposobnosti. Ne može se biti toliko nesposobno. Imati 2 godine novce na računu i ne obnavljati. Postavlja se pitanje je li to namjera. Namjera isprazniti Hrvatsku. Pa se postavlja pitanje za koga i u čije ime. I onda vidimo besramnog premijera kako dolazi ovdje pred ljude i pravi se kao da je sve u redu. Ništa nije u redu. Ni ovdje, ni u državama da može kršiti zakon. Moramo stvoriti sustav u kojem smo svi jednaki pred zakonom. Bez obzira na boju kože, bez obzira na ime i prezime. Jedino tako uređena država može brinuti o svojim građanima. Urediti državu. I ono jako važno, uvesti kulturu odgovornosti, izvaditi politiku iz zone koristoljublja i staviti u zonu onoga gdje ona pripada. Ono što politika jest, to je služenje narodu.